hard to say the moment. Teško je reći u kojem sam trenutku odlučio putovati, jer o ovome sanjam cijeli život. Razmišljao sam o putovanjima, proučavao mape, istraživao priče i zanimljivosti o zemljama koje posjećujem. Zbog različitih razloga, svoja putovanja nisam mogao realizovati do ovog trenutka u svom životu. Prevazišao sam sve strahove, nesigurnosti i usudio se ispuniti svoj san o putovanjima u nepoznato. Započeo sam putovanje na Apalačkim planinskim stazama u istočnom dijelu Amerike. Bilo je to planinarenje stazama dugih 4000 km. Nisam mogao sve da pređem. Tu sam se zadržao 4 mjeseca. Poslije sam putovanje nastavio u sjevernoj Europi, svjedočio sam nevjerovatnoj polarnoj svjetlosti, na Islandu uživao u najdužim zalascima sunca. U Bjelorusiji i Ukrajini sam proveo zimu, gdje sam iskusio ekstremno hladne zimske dane. Biti tako daleko od svoje zemlje i kulture, a u isto vrijeme biti okružen novim saznanjima, prirodom, arhitekturom, vidjeti sve ono o čemu sam sanjao kao dječak, gledajući fotografije, je zaista neprocjenjivo. S jedne strane upoznajete divne ljude, gradite prijateljstva, nove uspomene, ali opet morate nastaviti dalje. Putovanje je neprestano miješanje i sukob dobrodošlice i rastanka. Nekad je to teško, ali to znači živjeti svoj san. Nisam mogao izostaviti Bosnu i Hercegovinu na svojim putovanjima. Jednostavno sam je morao posjetiti. Za ovo vrijeme koje provodim u Sarajevu doživio sam gostoljubivost i ljubaznost ljudi kako nisam godinama koliko putujem. Uživam u svakom trenutku ovdje i bit će zaista teško otići i nastaviti dalje.